stambenih jedinica koji ne koriste stanovanje bude na hrvatskom tržištu i dalje ćemo smanjivati ponudu i to će ponovno dovoditi do povećanja cijena stana i najamnina. I zbog toga smo ograničili zakonom o upravljanju i održavanju zgrada pristup kratkoročnom najmu, gdje smo rekli da u svakoj zgradi koju se treba obavljati kratkoročni najam treba suvlasnik priskrbiti 2/3, odnosno 66% suglasnosti svih stanara u toj zgradi, jer nam je cilj da se to zaustavi. Dakle, na godišnjoj razini ne smanjujemo 20.000 stambenih jedinica iz prostora za stanovanje u prostor za obavljanje djelatnosti kratkoročnog najma. I treća stvar koju smo rekli, a to je da ćemo kroz naše programe priuštivog najma, kojega se nadam da ćemo donijeti do ljeta, kroz hitne, žurne izmjene zakona o društveno poticajnoj stanogradnji koji danas završava njegova javna rasprava, javno savjetovanje, da ćemo donijeti program priuštivog najma gdje ćemo potaknuti naše sugrađane čiji su stanovi prazni više od 2 godine jer im služe, kao što ste sami rekli, dijelu njih za ulaganje i da im je to pak postao biznis jer im je ta kupljena nekretnina itekako doprinosi povećanju njihove imovine s obzirom na rast cijena nekretnina, da ćemo i potaknuti sa vrlo izdašnim mjerama da te stanove podignu na tržište. To je naš cilj. Svjesni smo toga, dakle da pored intervencije na tržištu građevinskih proizvoda i usluga moramo i na ovom drugom dijelu, a to je da upravljačkim okvirom koji je u rukama države, a nije intervencionizam prema građevinskom sektoru, da podignemo te stanove na tržište i na taj način nastojimo spustiti, ne znam ćemo li tome uspjeti, ali da uspijemo zaustaviti rast. Da zaustavimo rast, već smo napravili jako puno. U ovakvim uvjetima. U redu, hvala.